prava glazbena poslastica. Naime, Varaždinski komorni orkestar na svom je sinoćnjem koncertu ugostio violončelista Luku Šulića i njegovu sestru, violinisticu Evu. Publika nije štedjela dlanove na koncertu koje je donio izvedbu 4 godišnja doba Vivaldija i Piazzole. 4 violinska koncerta nazvana po godišnjim dobima talijanski skladatelj Antonio Vivaldi skladao je oko 1720. godine, a 245 godina kasnije argentinski skladatelj i glazbenik Astor Piazzolla napisao je svoj prvi stavak ljeta, nakon kojeg su uslijedili i stavci godišnjih doba u izvedbi violina i gudača. Objedinili su ta dva djela na svom 4. koncertu u aktualnoj 25. sezoni članovi Varaždinskog komornog orkestra sa svojim gostima Lukom i Evom Šulić. Ovaj put ćemo proći sva 4 godišnja doba sjeverne hemisfere i sva 4 godišnja doba južne hemisfere, odnosno kombinirat ćemo skladbe Antonija Vivaldija i Astora Piazzole. I to nam je baš jako veliki izazov jer se radi o potpuno različitim stilskim stilovima i načinu svirke, pošto će se sama godišnja doba izmjenjivati slijedom Vivaldi Piazzolla, tako da nam je to jako veliki izazov, ali hvala Bogu imamo vrhunske soliste, to su Eva Šulić i Luka Šulić koji zapravo nose cijelu izvedbu i mi poletno za njima trčimo i kaskamo tako da mislim da će sve biti zapravo jako uzbudljivo, kako za nas, tako i za publiku, jer se radi o planetarno poznatim skladbama. Imamo i planetarno poznate soliste i evo mislim da će to biti jako lijepa obiteljska večer obitelji Šulić. Svjetsku je slavu Luka Šulić stekao kao član planetarno popularnog dvojica Tu Čelos, a svoj glazbeni put počeo s 5 godina. S 15 godina kao jedan od najmlađih studenata upisao Zagrebačku muzičku akademiju, a s 18 i diplomirao. On je počeo sa mnom raditi još kad je bio u osnovnoj školi, tako da smo nekako do akademije on je zapravo stasao već u jednog zrelog i vrsnog solistu. Sjećam se kad je došao na prijemni ispit, onda su pitali kolege u komisiji da li je došao na prijemni ispit ili na diplomu. Ali evo, on je zapravo i diplomirao kad je došao do punoljetnosti i jednom mega ritmom je zapravo obavio sve što se tiče ovih formalnih dijelova u školovanju, a to se kasnije odrazilo i u njegovoj karijeri. I naravno da sam ja imao već veliko povjerenje od njega u toj fazi kad smo počeli raditi, a kasnije sve priča govori za sebe. Krešimir Lazar je bio moj profesor od moje 12. godine, negdje do 15. Od njega sam jako puno naučio, tako da kad me pozvao da sudjelujemo u njihovoj sezoni zajedno sa svojom sestrom, jako sam se obradovao tom pozivu i jako sam sretan da nekako se cijela priča zaokružila ovdje večeras u Varaždinu. Publika je u koncertnoj dvorani kazališta imala jedinstvenu priliku poslušati koncert sa posebnom specifičnosti. U tome što ja sviram 4 godišnja doba Vivaldija na čelu, što još niko nije uspio niti imao drskosti to napraviti, tako da jako se veselim nastupu i bit će to nešto novo i za publiku, tako i za mene. Lukina mlađa sestra Eva violinu je počela svirati s 4 godine, a glazbeno je obrazovanje stjecala u rodnom Mariboru, pa potom u Zagrebu i Beču. Surađivala je s brojnim orkestrima, osvajala nagrade, no do koncerta s komornim orkestrom nije zajednički zasvirala s bratom. Publiku je oduševila svojim solističkim dionicama Piazzolinih godišnjih doba. On svira Vivaldija koje je jedno super djelo za violinu, no on to svira na čelu. A Piazzolla je stvarno jedno od mojih najdražih djela što sam ih ikad svirala, jer se baš možeš jako puno uživati dok sviraš.
Deset godina mlađa Eva od svog je popularnog brata često dobivala savjete, a zajedno stječu i nova glazbena iskustva i znanja. Kad si glazbenik, ja mislim da zapravo nikad ne prestaješ učiti, zato je meni toliko to zanimljivo, jer jako volim učiti i raditi na sebi i učiti nove stvari, tako da je to zapravo jako zanimljiva struka. Da, brat, koji put savjet? Naravno, mislim, uvijek ga pitam, mislim, on je nekad kad sam manja bila bi vježbao sa mnom, a sad ga uvijek pitam za mišljenje. Kada pak je riječ o tučelosima, Luka kaže: Hiberniraju, odmaraju samo, zimski san. brat i sestra Šulić sa svojim su domaćinima oduševili brojnu publiku u kazalištu, a Varaždinski komorni orkestar svoju će sezonu završiti u lipnju koncertom tradicionalno s dirigentom Pavlom Dešpaljom i solistom Lukom Ljubasom na violini.